ti šao med na oči. Cijedio milko med od svojih pčela i nacijedio malo kukotao. Čovjek sam radosta ne sreća na tolikom izobilju. A lijeto ti mu komšio smilka da promije s njim koju riječ i da mu vidi malo. Čije smilko pogledao u kotao s medom, milko se učini da mu je mnogo manje meda nego što bješe prije dolaska susjedova, pa se poče žaliti kako mu je susjed pojeo med očima, te sad nema ni upola onoga što prije bješe. Lijepo čovjek toliko uzeo zlu volju na komšiju, da ga je čak i sudu tužio. Sud dušio Miljko da mu plati s Miljko za 4 oke očima pojedenog meda 18 groša. Sudac metne naplećenih 18 groša na sudičnih 100, pa će reći Miljko: uzmi Miljko, naplaćeni 18 groša za pojedni med. Miljko se maši rukama da pokupi pare. Jok, jok, veli mu sudac, koliko veljaše ono, pojeo ti s Miljko očima med, jeli? Tako je, odgovori Miljko. E onda, brale moje, i ti ćeš ove pare sa stola samo očima uzeti i ničem više, odgovori mu sudac. Miljko, postiđen i prekoren koliko savješću u svojom, toliko i pravednom, presudnom, pametna kmeta, povuče se i pokunjen ode kući.